Кога нашите две земји го подпишаа историскиот договор од Преспа, пишуваме историја уште во неколку наврати. Грција беше првата земја. У неколико други прилика смо писали историю. Грчка е била прва држава која е подписала протокол о приступу за Северну Македонију да постане пуноправна членица НАТО-а. То е туго била наша стратешка тежња. Током ових дана, мој и наш пријатељ Алексис обратио се Европској унији да се започну преговори о учлањењу наше државе и користимо ову прилику да се pobjede sile nacionalizma i da omogućimo pobjedu miru i prijateljstvu među ljudima. Danas naša država prvi put u istoriji je zvanično ugostila grčkog premijera i brojne članove delegacije, uključujući agencije vlade i druge goste iz prijateljske Grčke. Ovo je istorijska prekretnica. Ako iz današnje perspektive gledamo u prošlost naših zemalja i odnosa među njima, vidjet ćemo izgubljene prilike i izgubljeno vrijeme. No kada pogledamo u budućnost koji se otvara pred nama, vidjet ćemo nove mogućnosti i zajedničke interese. Vidjet ćemo dvije susjedne prijateljske zemlje koje su Evropi i svijetu pokazali kako mogu donijeti hrabre odluke i kako je to nešto što je do juče izgledalo nemoguće, no danas je prešlo u stvarnost. Sporazum iz Prespe je u potpunosti implementiran. Njegova implementacija predstavlja istorijski korak za normalizaciju bilateralnih odnosa. On omogućava objema zemljama da koriste svoje pune kapacitete, političke i ekonomske potencijale. Politička volja, prijateljstvo i povjerenje koje smo izgradili tokom proteklih mjeseci dovelo nas je do današnjih sastanaka na visokom nivou, do sastanka Vijeća za saradnju dvije države. Premijer Cipras i ja u ime obje vlade potpisali smo akcioni plan za sve aktivnosti koje su dogovorili ministri na bilateralnim sastancima prije nego što smo imali zajedničku sjednicu. Slažemo se, uspostavit ćemo ekspertske grupe za komercijalnu upotrebu terminologije ime i imena. Također smo potpisali sporazum za jačanje saradnje u polju odbrane i za zajedničku saradnju Grčke u procesu našeg ulaska u Evropsku uniju. Od velikog značaja za obje zemlje su potpisani memorandumi na polju prevoza, ali također smo imali razgovore o zajedničkim projektima na polju energije, digitalizacije, prekogranične saradnje, zdravstva i poljoprivrede. Time stvaramo saradnju koja će unaprijediti živote svih građana Sjeverne Makedonije, Grčke, ali i šire. Kako bismo omogućili funkcionalnu, plodonosnu realizaciju brojnih zajedničkih inicijativa, uspostavili smo vijeće na visokom nivou, to je vijeće za saradnju, kojom će predsjedavati vlade obje zemlje na zajedničkim sjednicama. Iskoristit ću ovu priliku da spomenem još jednu zajedničku inicijativu. Potpisali smo sporazum za otvaranje novog graničnog prelaza između Promahe na grčkoj strani i Majdana na našoj strani. Uvjereni smo da ovaj novi granični prijelaz između dvije zemlje zajedno sa Prespom, Markovom nogom i drugim graničnim prelazima predstavljati značajan doprinos za još veće približavanje naših ljudi na polju ekonomske saradnje i trgovinske razmjene između dvije država, kao i za lokalni ekonomski razvoj i prekograničnu saradnju. Na danas popodne premijer Cipras i ja otvorit ćemo poslovni forum gdje će više od 100 preduzetnika iz obje zemlje učestvovati. Na tom forumu
I uz sve koristi koje sam spomenuo, dva lidera iz dvije zemlje iz polja politike i ekonomije obnovit će jedan historijsko zajedništvo koje je prirodno za naše dvije zemlje i koje je vrlo očekivano i neophodno kako bismo stvorili izvrsne prilike za ulaganja, trgovinske i kulturalne razmjene. To nam omogućava ova istorijska posjeta i sjednica vijeća za saradnju dvije zemlje, sve je to snažan izraz snažne političke volje. Jasan je znak za naš model saradnje i za rješenje otvorenih sukoba i to je novi put za Balkan. I siguran sam da ova posjeta i naša posvećenost jačanju prijateljskih veza biti prepoznato kao snažan signal za podršku svim inicijativama koje podržavaju dobro susjedske odnose u regiji. Uvaženi građani, tokom proteklih mjeseci stekao sam dobrog prijatelja Aleksisa. On je dobar prijatelj naše zemlje i preporučujem da svi mi gradimo prijateljstva sa našom susjednom Grčkom kao i sa svim drugim susjednim zemljama. Hvala vam. Sada ćemo čuti obraćanja premijera Grčke Aleksisa Ciprasa. Zorane, hvala vam lijepo. Ovaj sastanak je od ogromne važnosti kako za Grčku, tako i za Sjevernu Makedoniju. Veoma važan dan za Balkan, mogu tako reći. Zato što vjerujem da mi danas ovdje pokušavamo stvarati jedan novi, drugačiji narativ za Balkan i stvarati drugačiju istoriju kako bismo prešli iz istorije sukoba i nasilja i rata u jedno novo doba. A to je istorija za koju znamo od kada smo djeca. To je postao sinonim za Balkan. Narativ neprijateljstva, međunacionalne mržnje i podjela. Međutim, ovdje mi pokušamo stvoriti jedan novi narativ, a to je saradnja i međusobno razumijevanje i zajednički rast. Prema tome, čvrsto vjerujem da uspjeh ovih naših napora neće predstavljati samo uspjeh između Grčke i Sjeverne Makedonije, nego uspjeh za cijeli Balkan kao i Europu uopšteno. Moja današnja posjeta je prva zvanična posjeta koji je grčki premijer obavio u vašoj zemlji. Izgubili smo mnogo vremena, izgubili smo tri decenije i zbog toga moramo sada ubrzati taj proces i premostiti te jazove iz prošlosti. Sastali smo se s našim ministrima u okviru prvog vijeća za saradnju na visokom nivou. Prije nekog vremena ta vrsta saradnje se činila gotovo nemoguće. Međutim, danas ona predstavlja stvarnost. Potpisali smo brojne memorandume i druge dokumente, uključujući akcioni plan koji pokriva skoro cijeli sektor saradnje između dvije zemlje. Govorit ću o stvarima kojima smo se dogovorili na nivou diplomatskih odnosa, stvaramo ambasade i zatvaramo urede koje smo do sada imali u tu svrhu. Prije nekoliko mjeseci Grčka je bila prva zemlja koja je ratifikovala sporazum za ulazak vaše zemlje u NATO, a danas potpisujemo memorandum o razumijevanju kako bismo promovisali proces prije pristupa Sjeverne Makedonije u Evropsku uniju. I to će omogućiti intenzivnu saradnju u različitim fazama. I na kraju ćemo to sve da primijenimo u kontekstu evropske politike.
Početkom današnjeg dana imali smo priliku da detaljno razgovaramo o izgradnji, o saradnji u okviru NATO-a, ali također i na nivou regionalne saradnje, na primjer. Na nivou kvadrilateralne saradnje, koja se promoviše na nivou ministara inostranih poslova između Grčke, Bugarske, Albanije i Sjeverne Makedonije. Također smo razgovarali o načinima kako da dalje unaprijedimo našu saradnju u okviru kvadrilateralne saradnje između Grčke i drugih balkanskih zemalja, Bugarske, Rumunije i Srbije, gdje Sjeverna Makedonija također može igrati važnu ulogu, iako je to zemlja koja povezuje Grčku i Srbiju. A u okviru berlinskog procesa, mislim na evropsku inicijativu u korist evropskih prospekta za balkanske zemlje i za Zapadni Balkan u okviru inicijative Jedan pojas, jedan put, inicijative 16+1, kao i u okviru važne američke inicijative na tom području, na području preduzetništva i energije. Prošlog septembra smo imali priliku razgovarati o tome tokom sajma u Salonikiju, kada su Sjedinjene Države bile počasni gost. Međutim, moram reći da najvažnije pitanje na današnjim sastancima je bila ekonomija i ne može biti drugačije, zato što moramo ubrzati taj proces i moramo zatvoriti jazove iz prošlosti. Uprkos brojnim poteškoćama imamo mnogo sjajnih preduzetnika koji trenutno rade, trenutno su aktivni u Sjevernoj Makedoniji. Međutim, moja delegacija vidi učešće brojnih grčkih preduzetnika. Više od 300 preduzetnika je danas ovdje s nama i oni će imati priliku da razmijene mišljenja i ideje kako bismo svi zajedno stvorili i omogućili bolju saradnju i bilateralne odnose. Također smo uspostavili komisiju za koordinaciju naše saradnje koja će nadgledati, podupirati i davati podršku takvim naporima. Također ćemo dalje raditi u okviru ekonomskih odnosa u cilju zaštite investicija i sprečavanja duplog oporezivanja koje je predstavljalo ogromnu prepreku u prošlosti i koju nećemo moći tako lako izbjeći s obzirom da nismo imali potpuno normalne odnose tokom proteklih 30 godina. Znači, tri decenije je bilo potrebno da uspostavimo normalne odnose. Također smo razgovarali o načinima da razgovaramo i promovišemo preduzetništvo putem organizacije za razvoj uz budžet od 300 miliona eura u cilju podrške investicijama u jednom širem području na području Balkana i konkretno u Sjevernoj Makedoniji. Je želimo promovisati i jačati preduzetničke aktivnosti. Potpisali smo i memorandum o razumijevanju za otvaranje graničnog prelaza nakon otvaranja prelaza u Prespi, a ovaj put je to prelaz u Promahi. Sve će to jačati trgovinu, protok turista, a pod broj 1 komunikaciju između naših naroda. Na polju odbrane potpisan je sporazum između dva ministra odbrane i on nam daje dokaz kolika je volja među našim zemljama da doprinesu izgradnji odbrambenih mogućnosti Sjeverne Makedonije i kako bismo prenosili tehničko i praktično znanje među državama putem različitih struktura i struktura NATO-a. Ova saradnja obuhvata vrlo važne sektore, kao što su
obuka, industrija odbrane, sajber odbrana, vojno obavještavanje, η επιτήρηση air policing, το, η επιτήρηση του εναέριου χώρου της Βόρειας Μακεδονίας η ελληνική αεροπορία. Uključujući nadgledanje zračnog prostora Sjeverne Makedonije od grčke avijacije. Na polju infrastrukture odlučili smo da unaprijedimo veze, putne i željezničke veze između naših zemalja. Poseban naglasak smo stavili na željezničku povezanost između Soluna i Makedonije i dalje do Beograda, također i vezu između dvije važne luke u Grčkoj sa centralnim tržištem centralne Europe i da to ide putem Sjeverne Makedonije. Također smo potpisali memorandum o razumijevanju između na polju avijacije. Sve će to uključiti sigurnost letova na zračnom prostoru Sjeverne Makedonije. Razgovarali smo i o važnim razvojima na polju energije. Energetska mapa šireg područja i razgovarali smo o izgledima koje ima Balkan i koji će se omogućiti Balkanu. Također smo razgovarali o primjeni prirodnog gasa i nafte i projekat izgradnje cjevovoda, to jest naftovoda, mora se ponovo pokrenuti. I razgovarali smo o konekcijama i vezama na polju digitalne tehnologije. Napravili smo dodatak uz memorandum o saradnji između MERA i VESPA kako bismo riješili trenutne tekuća pitanja i promovisali buduću saradnju, kao i razgovor između EPSO-e i ADMIE radi međusobne povezanosti. Svi ti sporazumi koje smo potpisali pokazuje da su otvorena brojna polja za međusobnu saradnju. Dogovorili smo se i da ćemo bliže sarađivati na polju tehnologije, digitalne politike, sve to vezano za mladu novu generaciju i komunikaciju među ljudima, kao i startupi koje trebamo podržavati, naročito u novim tehnologijama. Razgovarali smo i o potrebi da se praktično znanje prenese iz Grčke u Makedoniju kako bismo promovisali mlade preduzetnike. Potpisali smo i sporazume na polju internetske sigurnosti i elektronske vlade. Razgovarali smo i o prenosu praktičnog znanja u ključnom, kritičnom polju zdravstva i zdravstvenih usluga. Dakle, govorio sam o sporazumima i jasno je da ovim gradimo stratešku saradnju na više nivoa. Međutim, kako bi se takve veze i takvi odnosi nastavili, moramo garantovati da oni imaju čvrste temelje. A čvrsti temelji moraju uključiti međusobno poštovanje, međusobne interese i zajedničku viziju za mir, stabilnost i saradnju. Međutim, kako bi takvi temelji postali čvrsti i kako bi postali bezvremenski, moramo intenzivno raditi na tome. I moramo se truditi da na ispravan način primijenimo Prespanski sporazum. Tokom kratkog perioda koji smo imali na raspolaganju, napravili smo velike korake naprijed i to je način na koji trebamo nastaviti. Na sastanku interdisciplinarne komisije na polju obrazovanja, školstva,
i tako dalje. Ovo je bio vrlo važan korak u cilju izgradnje međusobnog povjerenja između dvije zemlje. Zato što to utječe na način na koji naši građani vide ove dvije zemlje, kako se vide međusobno. I to će sve utjecati na način kako naša djeca gledaju na budućnost naših zemalja. Zbog toga to predstavlja veliki korak. Danas smo također odlučili da ćemo do polovine maja uspostaviti grupu eksperata iz obje zemlje. I to je također predviđeno u Prespanskom sporazumu, jer cilj je da konačno riješimo određena pitanja. Pitanja koja se vuku već decenijama, a tiču se i preduzetnika i konzumenata. Ta komisija će pokušati naći potrebna rješenja, a to će raditi na osnovu pravila Evropske unije na polju oznaka i trgovinskih imena, trgovačkih imena. U proteklom mjesecu, dok smo gradili međusobne odnose poštovanja, također smo se bavili fenomenom lažnih vijesti u Grčkoj. Ljudi su odjednom počeli govoriti da je Prespanski sporazum stvorio probleme, no ti problemi su stvoreni prije 30 godina. Ja kažem upravo suprotno. Prespanski sporazum će riješiti takva pitanja i probleme. I zbog toga sam sretan što smo nastavili potpisivati sporazume koje smo danas potpisali. I nadam se da ćemo naredne 2 do 3 godine završiti sva otvorena pitanja i tako stvoriti čvrste temelje za saradnju između dva naroda. Vrlo važno pitanje za budućnost naših zemalja, po mom mišljenju, jeste način na koji ćemo od današnjeg dana biti u stanju imati institucije koje će pratiti i nadzirati implementaciju tih sporazuma. Institucije među kojima postoji direktna komunikacija i razumijevanje. Dakle, pored saradnje na visokom nivou i vijeća za saradnju na visokom nivou koje se sastalo danas, postoji još jedno vijeće koje će nadgledati financijske razvoje na nivou ministra inostranih poslova. I jedna posebna komisija između ministarstava financija. A oni će pružati podršku inicijativama i naporima preduzetnika. Dakle, zaključit ću sljedećim riječima. Naša zvanična posjeta Makedoniji i naš današnji sastanak predstavljaju istorijski korak naprijed za Balkan i za Europu. Mi smo došli ovdje kako bismo tražili rješenja, gledali u budućnost, kako bismo gradili mostove umjesto zidova, kao što smo i jučer čuli. Tokom papinog obraćanja, papa je rekao da oni koji grade zidove ostanu zatočeni iza tih zidova. A mi smo ovdje da uništavamo zidove i gradimo mostove umjesto toga. Naravno, svi učimo iz istorije, ali također stvaramo vlastitu istoriju. Ova vizija je od ključne važnosti za Balkan i Europu. Pošto je ključna za Europu, želim iskoristiti ovu priliku da uvjerim Zorana i sve vas da će Grčka davati podršku Sjevernoj Makedoniji u njenim naporima da ka neophodnim reformama, kako bi postala dio Evropske unije. I vjerujem da su ovi napori vrijedni truda, također vjerujem da ćete uspjeti u tim naporima.
Mi ćemo biti podrška vašem pristupanju. Dozvolite da još jednom zahvalim svom dragom prijatelju Zoranu i njegovim ministrima koji su nas danas ovdje ugostili i koji su pokazali osjećaje stvarnog prijateljstva. I vjerujem da danas započinjemo i gradimo snažno prijateljstvo među našim vladama i narodima. Hvala vam mnogo. Poštovani novinari, bila je to zajednička preskonferencija premijera Grčke i Severne Makedonije, Aleksisa Ciprasa i Zorana Zaeva.